Članice kuglačkog kluba Mlaka uspjesima na domaćoj inozemnoj sceni već godinama obaraju sve rekorde, zbog čega su u nekoliko navrata nagrađene gradskim i županijskim nagradama. Ove godine klub će proslaviti 40. rođendan, a trenutno broji 20 kuglačica. Na domaćem planu to je u svakom slučaju osvajanje državnog prvenstva. Nadam se da ćemo i ove godine osvojiti državno prvenstvo. To bi bilo četvrto, tri za redom, četvrto ukupno. To su veliki rezultati. Osvojili smo i Kup Hrvatske. Znači, sve ono što se moglo u ekipnom smislu. Naše pojedinke su i juniorke i seniorke uzele medalje iz svih disciplina. I pojedinačno i u parovima. Na međunarodnom planu, u svjetskom kupu i Ligi prvaka, ove sportašice također osvajaju medalje, a mnoge od njih su članice reprezentacije, odnosno aktualne svjetske prvakinje. Koliko rada stoji iza tih uspjeha? Puno, jako puno. Puno treninga, puno priprema. Stvarno treba raditi na sebi, na ekipi, držati se zajedno na okupu, što je jako bitno, što mi postižemo već godinama, tako da to je nekakav ključ uspjeha, zapravo biti onako stabilna i čvrsta ekipa. Suprotno uvriježenom mišljenju, osnovna predispozicija za ovaj sport ipak nije snaga. Najčešće neko misli da za taj sport treba biti jak i velik, ali zapravo ne. Najvažnija je tehnika, dosta rada, ali kažem, tehnika je broj jedan i to kad se usavrši, onda nije toliko ni snaga bitna. Znači, evo, ja sam mala mršavica, a evo, tu sam i 20 godina i samo volja, želja i rad. Interes za kuglanje je zadovoljavajući, a u klubu se nadaju da će ostati uspješni i u nekoj daljoj perspektivi. Htjeli bi da u buduće imamo bazu, jer nije nam samo cilj biti dobar jednoj godini ili dvije godine, pa možda i ne moramo biti baš uvijek prvi u nekoj perspektivi, ali da imamo dobar temelj, da imamo jedan kontinuitet i da imamo uvijek dovoljan broj onih cura koje će se kuglanjem baviti. Jedan od razloga iznimnih uspjeha ovih sportašica je i kuglana, kvalitetno obnovljena prije 10 godina, čime pruža izvanredne pretpostavke za rad i razvoj ovih talentiranih sportašica.